Pokoj duši s Bogom u nadi da smrt nije kraj. Poruka je komemoracije za pokojnog hrvatskog skladatelja, orguljaša, akademika Anđelka Klobučara. Komemoracija je održana na Muzičkoj akademiji. Posljednji ispraćaj najavljen je za četvrtak 1. rujna u 11.40 na Mirogoju. Sveta misa zadušnica bit će istoga dana u katedrali u 19 sati. Nije mu bilo do vanjskog uspjeha, nije mu bilo do priznanja. Predavao se svojim zamislima i nastojao ih ostvariti što iskrenije, što neposrednije. I to se čuje iz te glazbe. Anđelko Klobučar preminuo je u Zagrebu u 85. godini života. Rođeni Zagrepčani nakon završetka Muzičke akademije nastavlja obrazovanje u Salzburgu, Parizu. Vraća se u rodni grad gdje djeluje kao profesor, orguljaš, urednik glazbenih priloga časopisa Sveta Cecilija. Velikani su uvijek skromni i Sveučilište u Zagrebu kao institucija koja uključuje i Muzičku akademiju, jako je žalosno da je izgubila velikana. Dakle, ne samo muzičara, jednog glazbenika koji je širokom kulturom obilježio hrvatsku kulturu i glazbu, nego i isto tako jedan od najznačajnijih profesora naše Muzičke akademije. Dobio je mnoge nagrade, nastupao u mnogim zemljama. Poznato je da ne postoje orgulje na kojima nije svirao. Skroman, susretljiv, duhovit, blag, je isticao se svojom osobnošću i zaista spada u one velikane koji su zadužili i hrvatsku kulturu i hrvatsku umjetnost, tako da će na neki način i naša umjetnost i kultura, a i cijeli hrvatski narod ga pamtiti po tomu. I kao pedagoga, dakle, ostaje, ja bih rekao, u svojim učenicima. Orkestralna, duhovna, liturgijska glazba se upućuje na Klobučarov rad. Skladao je brojna djela. Poklici, evanđelju, himne, marijanski korali, kantate. Posebno je poznata papinska misa iz 1994. komponirana povodom prvoga dolaska tadašnjeg pape Ivana Pavla II. U Hrvatsku i 900. obljetnice Zagrebačke biskupije. Upoznao sam ga za vrijeme pripreme njegovog udžbenika Glazbeni oblici, kad sam kao prodekan bio zadužen za taj izdavački dio akademije i tu sam došao u dodir sa upravo tim vrlinama akademika Klobučara: skromnost, samozatajnost, povučenost, nenametljivost, a sve to u službi jednog velikog znanja, velikog iskustva koje on imao i jedne velike ostavštine koje nam je svima, upravo tako kako je živio, skromno i ponizno stavio nasljeđe. I u predstojećem razdoblju, evo, koncentriramo se zapravo da uspijemo popisati sva ta djela, evidentirati ih i da se nekako vidi njegova, dakle, velika zasluga na području liturgijske glazbe, naravno. Osoba se prepoznaje po njezinim djelima. Hvala i s Bogom, Anđelku Klobučaru.